sad iz Rusije stiže pohvala na račun predsjednika Republike Zorana Milanovića. Labrov kaže, Milanović je rekao kako je ovo NATO vrat koji je iskreno pošteno. Dakle, što govori Zoran Milanović, mene apsolutno ne zanima. Niti sam ga podržao u predsjedničkoj kampanji, niti ću ga podržati u nekoj kampanji koja će doći. Tako da te njegove izjave, dakle i u tim izjavama treba pitati one koji su ga podržali i njega samoga. Mislim da te izjave ne mogu naštetiti Hrvatskoj, jednostavno jer se zna u kojem smjeru Hrvatska ide, ko su njeni strateški partneri. Hrvatski sabor je velikom većinom, odnosno zapravo svi su zastupnici, koliko se sjećam, osudili rusku agresiju, glasali za ovu deklaraciju, tako da, ne znam, kolegica Peović, ja mislim da nije, evo da. Ali to je jedan zastupnik, dakle od 151 zastupnika, jasno je koji je službeni smjer hrvatske politike. A nećete da šteti Hrvatskoj kada iz Rusije stižu pohvale? Vi morate biti svjesni da će Ruska federacija koristiti bilo kakvu izjavu kako bi opravdala svoje postupke. Dakle, to je sasvim jasno. Zato smo i mi, kada smo rekli da nećemo podržati ovu misiju, jer je ona, što se nas tiče, beznačajna i bila je samo jedan alat kako bi se Plenković bolje predstavio pred onima do kojih mu je više stalo nego do hrvatskih građana. Dakle, mi smo jasno u svakom svojom istupu osuđivali rusku agresiju, upravo kako Ruska federacija ne bi ono što se događa u hrvatskom parlamentu koristila za nekakve svoje interese. Dakle, to o tome treba pitati predsjednika, on nije naš izbor, u nekim stvarima se s njim slažemo, kao što smo se slagali oko epidemije i bili u pravu i onih suludih epidemioloških mjera, i tu sam ponosan jer smo sačuvali zdrav razum ovdje i u Hrvatskom saboru i u hrvatskoj javnosti oko odnosa prema Bosni i Hercegovini, a oko mnogih drugih stvari nemamo jednoznačan stav kao predsjednik Republike.